Prošlo je skoro 18 godina od kada je ratni vihor otpuhao Ivana Kampusa iz Bosanskog Broda. U rat je otišao ne svojom voljom i ratne strahote prošao je po rovovima Bosanske Posavine. Ratni veteran danas preživljava od neredovnih 50 maraka socijale i prodajom na ulici. Živi sam na periferiji Orašja, zaboravljen i od države i od ljudi. Od onih istih koji su mu tijekom rata ulivali lažnu nadu bolje sutra. Od njih je u ratu dobio čak i kuću, istina tuđu. Stanov sam u novom naselju, kasnije su ljudi dobili svoju kuću nazad, ja sam morao iseliti, pustili mi ljudi vamo. Nakon deložacije dobili ste novi smještaj, jeste li njime zadovoljni? Soba je nizasta, struje nema, uvjeti su kako jesu, bolje ne more biti. Vode također nema? Vode ima, ručna pumpa je tamo. Tako, voda za piće se nosi od komšije i tako. Znači tople vode nikako? Ne, ložim. Kad stran prat, onda se loži i tako. Dobivate li kakvu pomoć? Povremeno socijalna pomoć od 50 maraka i to je to. Ništa trajno? Ništa trajno. Jeste li tražili pomoć ovdje u Orašu? Ne. Pokušavalo se prije na 2-3 godine, ali ovi iz vjerske zajednice koji su tu na Orašu, ali šta su uspjelo, šta nije, ja nemam pojma. Svi su ušutiše i tako da, eto, to je to otprilike. Ratni veteran Ivan Kampus naučio je preživljavati isključivo svojim radom, a to uporno pokušava i danas. Kad sam bio zdravi, živio sam od dnevnica, sad prodajem ove jelkice za kola. Kako ide posao? Ide, ne žalim se, neko hoće, neko neće, tako da ne mogu se žaliti. Ivan Kampus nema osobnu iskaznicu, kaže nema novca da je vadi, također nema ni zdravstveno osiguranje. Pitamo ga ko se o njemu brine kada je bolestan. Niko, sam. Neki put ovi komšije donesu nešto za jelo i tako, to je sve. Ima neke prijatelje koji kad stignu donesu nešto i to je to. Više manje ovi komšije koji su tu u ovom krugu i tako. A kako se liječite? Ako zaboli glava, kupujem tablete, ako zaboli zub, kupi tablete, to je to. Životna priča ratnog veterana Ivana Kampusa vjerojatno nikada neće biti udarnom temom nekog lista ili središnjeg TV dnevnika. Ta mjesta su redovito rezervirana za one kojim država svakog mjeseca isplati više od 100 Ivanovih socijala. Ista ona država koja je zaboravila ljude poput Ivana Kampusa, čovjeka kojem je rat uzeo kuću, obitelj, posao, prijatelje, a mir za uzvrat nije vratio ništa.